Predstavljamo medicinski proizvod Leđak Spinevital protiv bolova kralježnice u križima, leđima i vratu. Nevidljiv za vrijeme korištenja, može se koristiti i pri obavljanju poslova, čime pomaže protiv profesionalnih i svih drugih križobolja. Svojih zadnjih 30 godina leđa su me, donji dio, pogotovo kukovi, jako voleli. I otkad nosim Spinevital, meni je lakše, mogu se sagnut, mogu raditi, a bilo mi je već došlo da ću morati hodati po štakama. Jer kada kao medicinska sestra preporučila bi Spinevital svima koje boli kičma, jer će se osjećati nakon 15 dana jako puno bolje. Da su promjene. I svaki dan sve što ide, što ga dulje nosim, sad ne osjećam nikakve tegobe od kiča. Nikakve. Razumijete me? Nikakve. Danas sam, kaže, radio sam jedno 7 sati teže malo poslove. Došao sam, sat i pol sam odigrao nogomet, poslije nogometa sam se istuširao i evo i sad, nakon nogometa 2 sata, ne osjećam nikakav, dobro, mali blagi umor je normalno i godine su i sve, ali kičmu ne osjećam. Međutim, do sada, dok smo, poslije nogometa, ja sam se 2 dana morao oporavljati, jer je kičma trpila. Jel ti spavaš ti? Spavam. Čak kad legnem na leđa, osjećam kao da neka toplota izbija. Osjećam tu toplotu neku od njega. Cijelu križu mi grije. Kada kao medicinska sestra preporučila bi Spinevital svima koje boli kičma, jer će se osjećati nakon 15 dana jako puno bolje. Leđak Spinevital protiv bolova kralježnice u križima, leđima i vratu. Nevidljiv za vrijeme korištenja, može se koristiti i pri obavljanju poslova, čime pomaže protiv profesionalnih i svih drugih križobolja.